još jedan od onih koje možemo nazvati povratnicima u momčad, iako si već odigrao neke utakmice krajem polusezone, ali zapravo pravi povratak tek slijedi na proljeće. Je, tako je. Prošlo je skoro 9 mjeseci kako nisam odigrao službenu utakmicu. Drago mi je da je sad to razdoblje iza mene. Sretan sam što mogu se sad normalno priključiti ekipi i pomoći ekipi u ostvarivanju ciljeva. Imao si jednu zahtjevnu operaciju prednjih križnih ligamenata i sam si rekao najteža ozljeda u tvojoj karijeri do sada. Pa da, vjerojatno najteža ozljeda koja može zadesiti jednog nogometaša. Samim time ja prije nikad nisam imao neku težu ozljedu, tako da nije mi to sigurno lako palo. Nisam znao šta očekivati. Dug je to period, ali kažem, sretan sam sada da je to napokon iza mene. Tu je vrlo bitna psiha kod takvih ozljeda u procesu rehabilitacije. Je, slažem se. Kažem, nisam bio spreman na sve to što me čeka, pogotovo u početku kad prvi dani nakon operacije, kad još ne možeš ni samostalno hodat, ići na WC i jest. Moraš tu biti jako u glavi, ali imam sreću, imao sam veliku podršku svoje obitelji i svoje djevojke. Tu su mi puno pomagali, čak bi rekao i razmazili dosta, ali eto, uspio sam sve to proći. Sportašu u tim trenucima što zna proći kroz glavu u mislima? Pa je, dug je to period i nisi naviknut biti toliko bez treninga, bez pravog treninga. To su dugi dani, fizioterapija, treninzi na koje nisi naviknut, više pogotovo u početku to statički treninzi, dosadni treninzi, puno sati na dan provedenih u ambulanti i normalno da sve to utječe na igrača. Što se tiče samog procesa oporavka, tu je strpljivost iznimno važna. Je, jako je bitna strpljivost. Ima dana kad naravno ne ide sve kako treba, bilo je tu uspona i padova, bilo je korak naprijed, dva koraka nazad i sve to treba psihički biti jak i sve to proći. Tako da, kažem, imao sam i pomoć od kondicijskih trenera Karla i Marina i kažem, svi skupa smo to uspjeli prebrojiti. Nedostajao si momčadi, to je potpuno jasno, stigao si kao pojačanje, još uvijek si na malom broju odigranih utakmica u dresu Osijeka. Pa da, evo, godina dana otkako sam u klubu, mali broj utakmica, ali ja se osjećam kao da sam tu već više godina. Srećom, sad sam zdrav, imam vremena za pokazati svoje vještine, pomoć ekipi. I siguran sam da su lijepi dani ispred nas. Što se tiče samog grada, prilagodio si se naravno brzo, nije bilo posebno ni teško. Ma nije bilo teško, neke igrače sam znao. Samim time što igram u domovini u kojoj sam rođen, gdje nemam jezične barijere, to je sve puno lakše nego kad odeš u inostranstvo sam i srećeš se sa novim jezikom, novim licima koje nikad nisi vidio, tako da tu stvarno nije bilo nekog velikog problema. Sada kada se prisjetiš dolaska u Osijek i one prosudbe da prihvatiš ponudu Nenada Bjelice i evo ovog današnjeg dana, možeš li zaključiti kako je to bila odlična odluka? Naravno, ni u jednom trenutku nisam požalio tu odluku i siguran sam da ću kasnije još imati više razloga koji će to samo potvrditi. Šef Bjelica često ističe kako ima dosta unutarnjih rezervi. Što misliš ovo na tu temu? Pa, složio bih se u potpunosti. Mislim da smo do sada odigrali jednu super polusezonu na tragu prošlogodišnje i mislim da imamo baš dosta prostora za napredak i siguran sam da ćemo to pokazati u drugoj polusezoni. Osijek ima najviše moguće ciljeve u ova dva natjecanja na domaćoj sceni. Jasno je da se od svakoga puno očekuje i tebe ćemo ubrojati među one koji moraju dati maksimalan doprinos. Pa da, u igri smo za oba trofeja i nemamo mi tu šta kriti. Želimo se boriti do kraja za oba trofeja i
vidjet ćemo šta će nam to na kraju donijeti, ali mislim da imamo i kvalitetu i karakter i sve potrebno da uspijemo. Za kraj često potenciramo jednu sjajnu atmosferu, pravu, obiteljsku, prijateljsku, nešto o tomu. Pa, složio bih se. Mislim da je to jedan od glavnih preduvjeta za ostvarivanje ciljeva, bit najbolji, da imaš dobru atmosferu, da su igrači ginu jedan za drugog, da se svi osjećamo ko da vrijedimo i da smo svi ko jedno, i mislim da je tu trener Bjelica jako zaslužan za to, i mislim da to pretočimo onda na teren i da ljudi to prepoznaju, i mislim da nam je to jedna od najvećih vrlina.